Харе Кришна, прошлый пута мы започали с другим и третьим повольностью из третьей строфы Нектара. Упута, нищая, тайря, поверение и стреплене. Шрила Прабхупада и рекал, активности свестности Кришны се треба обавлять со стреплением, а в исто время треба овисити о милости Гурува и Кришне. Споменули смо Маркине Бхагавата Дарму, пьесму, коју је Шрила Прабхупада написао приликом пристанка, пристајања у Бостонску луку, у западни свет, у којој Прабхупада изражава своју беспомоћност у потпуној преданости, у потпуној овисности о Гуру и Кришни. Jedan od stihova Prabhupada kaže: znam da tvoja bezuzročna milost može učiniti sve mogućim. To znam, to je povjerenje, to je vjera. Dakle, povjerenje, strpljivost uz entuzijazam, to su, rekli smo, tri kvalitete, tri osobine koje je Šrila Prabhupada često isticao u paketu kao nekakvi najvažniji faktori za duhovni napredak. I možemo vidjeti koji god primjer da postoji, da li moderno, znači ono koliko je nama poznato od Šrila Prabhupade, njegovih učenika, bhakta lokalno, koji god primjer da se možemo sjetiti bhakta da su uspjeli nešto nevjerovatno ostvariti u duhovnom životu, sigurno ćemo primijetiti da postoje ove tri osobine u njihovom karakteru, u njihovom ponašanju. Znači, entuzijazam, povjerenje i strpljivost. Prošli puta smo dali baš taj primjer Šrila Prabhupade, to što je Prabhupad napravio ovdje na zapadu, a to je da je proširio svjesnost Krišne praktički u svijetu Mlača Javana. Krišnino milošću sve je moguće. Dobro, da, stali smo s tim nevjerovatnim uspjehom Šrila Prabhupade, kako je proširio svjesnost Krišne na zapadu, i sad bismo u prilog tome dali nekoliko citata Bhaktivinoda Thakur u Sajjana Doshani ili ti Šri Bhaktya Lokci. Žao mi je što nema na televiziji, nisam mogao spojiti iz nekog razloga. Kaže Bhaktivinoda Thakur: za praktikanta predanog služenja, dhairya, strpljenje, je krajnje potrebno. Oni koji posjeduju kvalitetu dhairya nazivaju se dhira, razboriti. Zbog nedostatka ove kvalitete čovjek postaje nemiran. Oni koji su nestrpljivi ne mogu raditi nikakav posao. Kvalitetom dhairya praktikant kontrolira prvo sebe, a zatim cijeli svijet. Jedno pitanje: gdje smo u Nektar uputa već imali ove pojmove dhira, razborita osoba, kontrola sebe, pa cijelog svijeta, Vrishava Prabhu? Gdje smo to čuli u Nektar uputa? Koje je dhira? Mm-hmm. Prva strofa Nektar uputa. Prva uputa iz Nektara uputa. Praktički govori upravo o ovim stvarima tu. Razborita osoba koja može tolerirati nagon govora, zahtjeve uma, izljeve ljutnje, te nagone jezika, trbuha i genitalija, kvalificirana je stvarati učenike diljem svijeta. Sarvam api imam pritivim sašišat. I ponovno Šrila Prabhupad. Kao savršeno entuzijastična osoba, savršeno strpljiva osoba, savršeno osoba koja ima savršeno povjerenje, vjeru u Krišnu. I na tom tragu ima još nekoliko zanimljivih citata. U Mahabharati imamo onih famoznih 100 pitanja. A jedno od pitanja, jedno od tih 100 pitanja je: što je strpljivost? I što kaže Yudhishthir Maharaj, što je strpljivost? Da li netko zna? Ovladavanje osjetilima. Tako je Yudhishthir odgovorio i to je bio točan odgovor. U Bhaktivinod, u Šri Bhaktya Loci ili ti Sajjana Doshani, Bhaktivinoda Thakur kaže: još pokoriti 6 nagona naziva se dhairya ili strpljenjem. Dakle, vidimo kako ačarje stavljaju strpljenje u odnos sa ovladavanjem osjetila, sa
pokoravanjem šest nagona. Još ću jednom ponoviti ovo od Bhaktivinoda Thakura. Za praktikanta predanog služenja dhairya, strpljenje je krajnje potrebno. Oni koji posjeduju kvalitetu dhairya nazivaju se dhira, razboriti. Zbog nedostatka ove kvalitete čovjek postaje nemiran. Oni koji su nestrpljivi ne mogu raditi nikakav posao. Kvalitetom dhairya ili strpljivosti praktikant kontrolira prvo sebe, a zatim cijeli svijet. Da. Strpljenje je ovladavanje osjetilima. Imali smo to već, sad ću samo ponoviti, Šrila Prabhupada jednom bio negdje s baktama i baš su razgovarali o kontroli osjetila. Mislim da je baš bio sa nekim mladim sanjasima, brahmačarima. Bili su u nekakvoj rezidenciji life membera i kćer, mlada, privlačna kćer tog life membera ulazi u sobu nečim da ih posluži. I Prabhupada kaže, just see, you know, just like that, baš na ovaj način, baš poput ovoga. Evo, imamo ovdje lijepu mladu djevojku i što ćemo mi učiniti povodom toga? Ništa, apsolutno ništa. Drugim riječima, ako postoji nekakvo uznemirenje, ako postoje nekakve ideje o uživanju u toj situaciji sa suprotnim spolom, treba biti strpljiv. Proći će, ovladavati osjetila, kontrolirati ih, tolerirati, kako baš precizno kaže ta prva strofa iz Nektara uputa. Naravno, nisam baš sasvim siguran da li je ovo najbolji način tumačenja tog odnosa strpljivosti i ovladavanja osjetila, ali može biti jedan od njih. Ajmo dalje. Bhaktivinoda Thakur nadalje u Bhakti Aloci ukratko, ali ono, s realizacijom, razlaže taj mehanizam zapravo kako u duhovnom životu konačno dolazi rezultat. Znači, kako ili bolje reći kad u duhovnom životu bhakta dobiva svoj rezultat, dolazi do cilja. Bhaktivinoda Thakur, znači, kaže ovako, zato što su nestrpljivi zbog dugovječne sadane, neki ljudi padnu na putu do konačnog cilja. Stoga bhakta praktikant koji želi dostići svoj cilj, dostiže ga samo kada postane strpljiv. Krišna mora biti milostiv prema meni, ako ne danas, onda nakon stotinu godina ili u nekom drugom rođenju. Uzet ću utočište njegovih lotosovikih stopala s odlučnošću i nikada neću otići. Ova vrsta darija, strpljenja, najpoželjnija je za praktikante predanog služenja. U čitanju Bhagavata imamo izvrstan primjer strpljivosti, odnosno strpljivog bhakte, i kako kad to pokaže Krišni, kad prođe na Krišninom testu strpljivosti, kako istog trena dobiva svoj rezultat. Slušao sam nekoliko predavanja, više bhakti šastrija na ovu temu, i oni kažu da je taj primjer zapravo primjer za ovo o čemu Bhaktivinoda Thakur ovdje govori. I još kažu da je to taj mehanizam, znači kad Krišni pokažemo svoju strpljivost, odnosno kad je on testira i kad ako prođemo na tom testu, onda dobivamo određene blagoslove, dostižemo svoj cilj, kako je rekao ovdje Bhaktivinoda Thakur. Taj primjer u Četina Bhagavati, to je primjer, da li možda znate na koga se misli? Ne? Mukunda Datta. Mukunda Datta. Ima i Mukunda Dasa u Četina Lili. To je druga osoba, ovo je Mukunda Datta. On je bio jedan od glavnih pjevača u sankirtan pokretu Šri Četina Mahaprabhua. Mukunda Datta je bio svim baktama i samom Četanju Mahaprabhu naravno veoma drag, jedan od miljenika, bakta miljenik, čisti bakta naravno, koji je u Krišna Lili jedan od dvojica istaknutih pjevača u Vrađi. Da li znate kako se zove? Madhukanta. Koji je drugi pjevač iz Vrađe? Mislim, u Vrađi su svi pjevači, svi pjevaju Hare Krishna, ali ono da su baš istaknuti, da baš
se njihova služba posebno nekako ističe. Znači Madhukanta, u Krišna lili Madhukanta, u Gora lili Mukunda Data, a drugi je Madhuvrata. Koji je u Gora lili tko? Da li znate? Vasudev Data. Mukunda Data i Vasudev Data. E sad, ovaj Mukunda Data se tako stjecajem okolnosti, sve to zabava, možemo reći. Ono što bismo rekli, malo je odlutao, malo je zastranio, da se počeo miješati s Mayavadima. I kada je Sri Chaitanya Mahaprabhu to shvatio da je ovaj se miješa s Mayavadima, čak se ne kaže da je postao Mayavadi, ali da je ono, počeo se miješati s njima, biti s njima u društvu. Možda ono što je Bhaktivinoda Thakur upozorava da moramo biti jako oprezni. Radimo li šest vrsta razmjena ljubavi, privrženosti sa Džana Sangom, od kojih su Mayavadi najopasnija vrsta. Dakle, kada je Sri Chaitanya Mahaprabhu to čuo, kad mu je to došao na dnevni red, da je Mukunda Data da se miješa s Mayavadima, Chaitanya Mahaprabhu bio jako, jako nezadovoljan. I smatrao je da je Mukunda Data učinio veliku uvredu predanom služenju. Da je učinio uvredu predanom služenju i Chaitanya Mahaprabhu ga je nazvao licemjerem. Dao jednu bengalsku izreku, stick straw holder, onaj koji drži štap i travku u isto vrijeme. Ti si čitao Chaitanya Bhagavat, ti poznata ta fraza. Stick, straw, holder, rekao Chaitanya Mahaprabhu. Ovaj Mukunda Data, on je stick, straw, holder. On drži travku i štap u isto vrijeme. Koji je smisao, koje je značenje toga? Kaže Chaitanya Mahaprabhu, kad je s baktama, onda maše s travkom. A kad je s Mayavadima, onda sa štapom. Onaj tko smatra da je nešto drugo uzvišenije od predanog služenja, tuče me sa štapom. Ja, Mukunda Data, tako se Chaitanya Mahaprabhu osjeća da ga Mukunda Data tuče sa štapom. Kad ga vidi da se miješa s tim Mayavadima, ne želim ga više vidjeti. Ne samo da ga odbacio, nego ne želi ga vidjeti uopće. Mukunda Data je prirodno postao jako tužan, ja, do te mjere da si odlučio oduzeti život. Međutim, odlučio si je pružiti još jednu priliku, još jednu šansu, tako da je pitao Shrivas Thakura da ode do Chaitanya Mahaprabhu, zamolio ga da ga pita da li ipak ima neke šanse da ga ipak ovaj prihvati, da to ne bude za uvijek, za sve vijeke vjekova. Chaitanya Bhagavat opisuje tu situaciju baš ono jako, kao jako žalosno, da su svi plakali, svi su bili ono jako žalostni, jako tužni. Chaitanya Mahaprabhu nekoga odbacio. Jel? E, uglavnom, sad Shrivas Thakur odlazi do Sri Chaitanya Mahaprabhua, traži za još jednu priliku za Mukunda Datu i Chaitanya Mahaprabhu kaže, nakon milijone života ponovno će dobiti moj darshan. Znači, do milijon života ne želim ga vidjeti, ali tamo nakon milijone, kaže u množini čak, nakon milijone života ipak, ajde, nekako će doći to na red. Mukunda će doći na red. E, sad, Shrivas Thakur se vraća do Mukunde da mu to kaže. Netko bi rekao, to su žalosne vijesti. Jel? Za milijone života, to je praktički nikad. Znači, nikad ga ono, nećeš vidjeti. Međutim, kada je Mukunda Data čuo to, da će jednog dana, koliko god dugo da to trajalo, milijone života, čitavu beskonačnost, ali jednog dana će doći to na red. Kada je Mukunda Data to čuo, opisano je, pao je u trans, pao je u zanos, u ekstazu. Počeo je skakati i glasno vikati, ponovno ću ga vidjeti, ponovno ću ga vidjeti. I tako je plakao u ekstazi, zapravo u sreći. E sad, kad je Sri Chaitanya Mahaprabhu, sad je to taj ping pong, kad se loptica vratila Sri Chaitanya Mahaprabhu, kad je čuo za to, odnosno kada je vidio, jel, kako je ovaj zapravo u ekstazi, da će jednog dana ipak vidjeti Chaitanya Mahaprabhu ponovno, onda je Sri Chaitanya Mahaprabhu se nasmiješio i rekao baktama, istog trena mi ga dovedite. Sad kažem, neki bhakti šastri, oni kažu, vidiš, to je baš
To je taj primjer kako kad pokažemo Krišni tu strpljivost, kad pokažemo da smo spremni ako treba cijelu vječnost čekati do tog cilja, to što želimo. U isto vrijeme ne gubimo povjerenje, imamo povjerenje i imamo entuzijazam. Da je to zapravo to, kada u biti, ključni trenutak, kad zapravo uistinu dobivamo tu milost Krišne i to istog trena. Jako zanimljivo zapravo. I ovu misao bismo mogli iskoristiti da preispitamo sebe. Zašto nismo uspješni u duhovnom životu? Nećemo. Zašto ne ostvarujemo svoje ciljeve? Zašto ne dobivamo opunomoćenje za ovo ili ono? Zašto nas ljudi ne slušaju, ne slijede? Zašto, ne znam, se nešto ne manifestira, nešto se ne događa? Gdje su ti ljudi? Kad će se više netko pridružiti? Zašto ne napredujemo općenito? Možda nismo pokazali dovoljno strpljivost ili možda nismo pokazali uopće strpljivost. Jer da jesmo, možda bi taj rezultat došao. Možda smo u fazi testa, možda nas Krišna testira, možda se trebamo malo bolje potruditi. Da. Sad, šta je bit tog te strpljivosti, odnosno nestrpljivosti s druge strane? Ono, kad nam neki vrag ne da mira, ne možemo se opustiti, ne možemo se predati, ne možemo ono reći Krišna, evo, ja radim svoju dužnost, služim te, o tebi ovisi kad ćeš dati rezultat, hoćeš li ga dati uopće. Zato što mi želimo uživati sada i odmah. To je taj prokleti mentalitet, prokleti vrag koji ne da mira, zbog kojeg smo nestrpljivi. I zato Bhaktivinoda Thakur kaže ovo što smo pročitali, znači zbog nedostatka ove kvalitete, strpljivosti, čovjek postaje nemiran. Neprestano neki nemir, neko uznemirenje, nestrpljivost, gdje je više to uživanje, kad ću ga napokon dobiti, kad ću dobiti to uživanje. I Bhagavatam prvo pjevanje, dhairyam, znači ovo što imamo u trećoj strofi, sanskritska riječ za strpljivost, Bhagavatam u prvom pjevanju, Prabhupada u biti prevodi tu riječ kao sloboda od uznemirenja. Znači, nestrpljivost je uznemirenje. Uvijek neki nemir, uvijek neko uznemirenje. Kad će više to, ne mogu više dočekati, dajmo, dajte, još. Strpljivost znači sloboda od uznemirenja. Dajem najbolje od sebe, trudim se, entuzijastično se trudim, s povjerenjem. A rezultat, šta ću ja, ne ovisi o meni. Nisam Ishvara Parama Krishna Sachidananda Vigraha, Anadi Radi Govinda, Sarva Karana Karana. Ja. Nisam Sarva Karana Karana. Krishna je, o njemu ovisi kad će doći rezultat i hoće li. I još jedna stvar od Bhaktivinoda Thakura što smo čuli, pokoriti šest nagona naziva se strpljenjem. Znači, ono, nagoni nas sile. Sjećate se koje sve riječi su tu kao prijevod za riječ vega. Jedna od prijevoda je sila, force. Nešto nas uvijek sili, tjera, goni nas na uživanje i da to uživanje dobijemo sada i odmah. Ali od nas se očekuje da pokorimo, kako je Bhaktivinoda Thakur rekao, da pokorimo šest nagona, da ih toleriramo, da ovladamo njima, da tako razvijamo te odlike strpljivosti. I kad je pokažemo Krišni da smo spremni čekati cijelu vječnost ako treba, ali unatoč tome, evo što izostaje, što možda izostaju ti sekundarni neki, sekundarne pogodnosti od predanog služenja, kao što je sloboda od patnje, transcendentalno zadovoljstvo. Čak i ako to izostaje, mi ćemo služiti Krišnu. To je strpljenje. Dakle, pokušajmo vidjeti zašto ne napredujemo u duhovnom životu, zašto ne ostvarujemo neki uspjeh, ne dolazimo do cilja, zato što možda nismo strpljivi. Nismo dovoljno strpljivi. I uz to istaknimo, već smo to rekli, što baš možemo vidjeti u primjeru Mukunde, ali i u primjeru Šila Prabhupada isto, koji su imali to veliko strpljenje, ali imali su i veliko povjerenje i veliki entuzijazam.
kako je Mukunda entuzijastično skakao, vikao od sreće. To, Anđaj, vidjeti ću Krišnu jednog dana. Znači, tri čimbenika, entuzijazam, povjerenje i strpljenje. E sad još malo o strpljenju s raznih mjesta u literaturi. Bhagavad Gita 10.34, poznata strofa, Mrityu sarva hrashcham udbhavascha bhavishyatam kirti shrir vakcha narinam smritir medha dhriti kshama. Krišna kaže, ja sam sve proždirujuća smrt i ja sam generirajući princip svega što će tek biti. Među ženama ja sam slava, bogatstvo, lijep govor, pamćenje, inteligencija, postojanost i strpljivost. Koju riječ Krišna koristi ovdje za strpljivost? Kshama, Prabhupada prevodi kao strpljivost. Premda, možda vam je ta riječ kshama poznatija pod kojim prijevodom? Kshama. Oprost, je li tako? Najčešće se tako prevodi kao oprost, praštanje, ono, pardon, evo, pardon. Na nekoliko mjesta se spominje i kao tolerancija, ali praštanje, jel? Kako sad strpljivost, ako sam pokušao malo filozofski špekulirati, kakve veze ima praštanje sa strpljenjem, kako su to sinonimi, na koji način se mogu tako uzeti. Možemo vidjeti, ako malo razmislimo, jel da, da bismo nekome oprostili, na primjer, potrebna je možda strpljivost. Kad želimo nekome oprostiti, onda želimo isto tako vidjeti da se osoba promijenila, da je promijenila svoje ponašanje. Trebamo biti strpljivi sa time, isto tako, da se osoba promijeni, da se netko promijeni. Onda isto tako, da bi nama oprostili, jel da, moramo biti strpljivi. Jel da, jeste nekad uvrijedili nekoga, u društvu bakta je to možda teže posvjedočiti, jer nekako bakte ono, kad ne uzimaju za zlo uvrede prema njima samima, jel? Ali ono, da ste imali prije u životu, prije nešto ste došli u društvo bakta, tu situaciju da ste nekoga uvrijedili ili nešto i onda čak ste se ispričali, ali ta osoba nikako da oprosti, jel? Ono, drži taj oprost za sebe, e baš ti neću oprostiti, šta da se radi, jel? Trpim, trpim, budi strpljiv. Da. Onda isto tako, što se tiče našeg oprosta drugima, možemo oprostiti odmah, čak i ako se osoba nije promijenila ili ne postoje naznake za to, ali možemo imati povjerenje, možemo imati vjeru u proces, u Krišnu, da vremenom da će se to ipak dogoditi. No dobro, to je sad, to su moje špekulacije. E sad, smisao Prabhupada na ovu strofu iz Bhagavad Gita 10.34, jedan dio samo smisla. Kada je netko potpuno kvalificiran, a opet ponizan i blag, i kada je u stanju ostati uravnotežen i u tuzi i u ekstazi radosti, posjeduje obilje koje se zove strpljenje, kshama u zagradi. Znači, strpljenje je obilje. Nadalje, u trećem pjevanju gospodin Kapiladeva govori o viziji bhakte. Kakvu viziju bhakta ima, i kaže Kapiladeva da ta vizija treba biti iz gune vrline, da treba biti proizvod gune vrline. Na sanskritu je riječ sattvena, sattvena, sattva. Znamo vrlina, ja, vrlost. I u smislu Prabhupada kaže ovo, točno značenje riječi sattvena daje Sridhar Svami kao sinonim za dhairyena ili strpljenje. Predano služenje mora se obavljati s velikim strpljenjem. Ne treba odustati od predanog služenja jer jedan ili dva pokušaja nisu bila uspješna. Mora se nastaviti. Sri Rupa Goswami također potvrđuje da treba biti vrlo entuzijastičan i predano služiti strpljivo i s povjerenjem. Znači, strpljenje je definitivno, možemo reći, odlika gune vrline. A, da bismo mogli zamisliti kako bi to strpljenje bilo u guni strasti. Znamo ono kako sve te neke odlike imamo u tri gune materijalne prirode, u strasti, neznanju, vrlini. Jel da, teško je zamisliti strpljenje u guni strasti. U neznanju još i možemo nekako, jel ono, strpljenje možda u guni neznanja bi bilo ono, ljenost, neka apatija, letargija, neaktivnost, pasivnost, ali u strasti, ono, neko strastven, plodonosno djelo je,
teško je to pojmiti. E, zato je u biti važno da uz entuzijazam, to smo rekli kad smo govorili o entuzijazmu, da uz entuzijazam njegujemo i strpljenja. Zašto? Zato što naš entuzijazam, početnički entuzijazam, entuzijazam koji još nije skroz čist na transcendentalnom nivou, koji je uprljan gunama materijalne prirode, strašću, vrlo lako može biti uprljan, okaljan. Vrlo lako možemo zamijeniti entuzijazam u guni strasti za duhovni entuzijazam. E, i zato je dobro da onda osim entuzijazma njegujemo i strpljenje. Da nas to onako vrati nekako u balans, da ne odemo previše u plodonosni mentalitet, plodonosno djelovanje. Strpljenje znači, ok, ono, dao si najbolje od sebe, trudiš se, izvršavaš svoje dužnosti, ali pusti sad Krišni rezultat. On možda neće doći odmah, možda nije vrijeme sad. Možda kad dođe vrijeme, možda ćeš tek tad shvatiti da je baš to sad vrijeme kad je trebalo nešto doći. Da je došlo prije, možda, možda bi samo uprskali stvari. S druge strane, strpljenje lako može prerasti u neznanje. Kao što smo rekli, ono, lijenost, apatija, letargija, neaktivnost, pasivnost. I zato, osim strpljenja, trebamo njegovati entuzijazam, isto tako. Da se ono ne opustimo previše. Znate kako znamo reći nekad, ono, bakte kažu, ma, sve je onako Krišni aranžman, sve je Krišnina milost i zato ne moram ja ništa tu se nešto previše entuzijastično lomiti da se promijenim, da napredujem, da služim, da ovo ili ono. Onako Krišna, da će on rezultat kad treba. Da će rezultat, ali on isto tako i želi dati zaslugu tebi da taj rezultat osvojiš, da ga ostvariš, jel? Dobro, onda u Bhagavatam u 10. pjevanju Dhairyam se prevodi kao hrabrost. Hrabrost, strpljenje, kakve sad to veze ima? Pa evo vidimo, u slučaju Mukunde, treba hrabrosti nastaviti živjeti. Sjetimo se, Mukunda Data se želio ubiti, želio si oduzeti život. Ali ipak je, ipak je odlučio čekati milijone života. Treba hrabrost za to, živjeti bez Čajtanje Mahaprabhu, da bi ga tek nakon milijone života vidjeli ponovno. Šila Prabhupada isto tako, prošli puta smo govorili kad smo načeli o strpljenju, Prabhupada daje svoj primjer, iako govori u množini, kaže mi smo započeli ovaj pokret, u početku nije bilo baš odaziva i tek kasnije je došlo do toga. Šta smo rekli, koliko je bilo? Godinu i pol dana. Prabhupada je bio praktički sam samcat u Americi. Ne samo u Americi, nego u nevrindavanu, van Vrindavana. I ništa se nije događalo. Cijelu godinu dana ništa se nije događalo. Treba hrabrosti za to. Prabhupada je možda mogao isto misliti, joj, ništa se ne događa, ja sam tu došao i sad nešto pjevam i nešto pokušavam, organiziram ove programe. Šta ako ono, već sam star, šta ako dođe ura, napustim tijelo tu negdje na zapadu, sigurnije sam u Vrindavanu, tamo je toplo, toplo je, napustit ću tijelo u Vrindavanu, vratit ću se nazad kući Bogu. Ne, Prabhupada je bio hrabar, strpljiv, hrabar, sinonimi. Entuzijastičan i imao je povjerenje u isto vrijeme, naravno. Onda kaže dalje, Bhagavatam još kaže dhairya, znači mentalna uravnoteženost, pa onda kaže ustrajnost, perseverance. Znači ono, kad odlučimo biti strpljivi, odlučili smo, strpljivi smo, treba ustrajati u zacrtanom planu, ne mijenjati planove. Naravno, ustrajati u onome što je uistinu opunomoćeno, što je uistinu prema guru sadhu šastri. Ne ustrajati u svojim nekakvim fiks idejama, kako kažemo. Onda kaže, dhairya isto znači postojanost. U Čitana Čaritamriti kaže se izdržljivost, endurance. Dobro, sad nastavak smisla. Stali smo kod analogije te kudate djevojke koja želi imati dijete.
Prabhupad nastavlja, slično tome, u posvećenom služenju predaja znači da osoba mora imati povjerenje. Bhakta misli, a vaše rakšibe je Krishna, Krishna će me sigurno zaštititi i pružiti pomoć za uspješno vršenje predanog služenja. To se zove povjerenje. Ovo tu, a vaše rakšibe je Krishna. Odakle je to? Da li znate? Šaranagati. Zapravo iz jedne pjesme na temu Šaranagati. Bhaktivinoda Thakur ima zbirku pjesama na temu Šaranagati. Šaranagati, često kažemo, šesterostruki proces predaje Krišni, koji je zapravo opisan gdje? U Hari Bhakti Vilasi. Je li tako? I Rakšišyatiti Vishvaso, to je prvi od čest procesa predaje. Što znači prihvatiti Krišnu kao jedinog i vrhovnog zaštitnika. To je avaša rakšibe Krišna ili rakšišyatiti Vishvaso. Ista stvar. I u vezi s time, u vezi s ovim pojmovima, ja, s ovim frazama, Prabhupad bi još znao reći rake Krišna mare ke, mare Krišna rake ke. Čuli smo to, poznata jedna još jedna od onih transcendentalnih parola. Ako Krišna nekoga želi ubiti, koga može spasiti? Ako Krišna nekoga želi spasiti, koga može ubiti? I sad ću dati samo jedan citat iz jednog predavanja u Londonu iz Bhagavad Gita. Prabhupad kaže, dakle, zaključak je da ako Krišna spašava, nitko ne može ubiti. I ako Krišna želi ubiti, nitko ne može spasiti. Stoga bi naš zaključak trebao biti da uvijek trebamo biti pod zaštitom Krišne. A vaša rakšibe je Krišna. Ovo je šaranagati. Šaranagati predaja. Predaja znači predajem se Krišni s potpunom vjerom da je on prilično kompetentan i sposoban pružiti mi zaštitu. Krišna je prilično kompetentan. Prilično kompetentan. To se zove predaja, ne ono okljevanje. O, predat ću se Krišni, a u slučaju opasnosti on me možda neće zaštititi. To nije predaja. S punom vjerom, da, Krišna je tako moćan, Krišna je tako velik, od danas se predajem Krišni. Krišna, lutao sam svemirom, život za životom, ne znajući moj odnos s tobom. Sada, danas, predajem ti se. Ljubazno me prihvati i angažiraj me u svojoj službi. Ovo se zove predaja, hvala vam puno. Kraj predavanja. Dobro, ja bih još sad tu istaknuo jednu stvar, ne bih htio da idemo previše u širinu, nešto što će vam možda koristiti u vašem proučavanju, a to je da u literaturi, znači u knjigama Šrila Prabhupada, pojam nišćaja, sad se vraćamo na povjerenje, ja. Znači pojam nišćaja Prabhupada još često tumači kao odlučnost, pa evo ovako, na nekoliko mjesta Prabhupad, kad bi citirao onaj poznati stih iz Bhagavad Gita, koji je to 2.44, ja mislim, 41, Vyavasa Yatmika Budi. Prabhupad kaže, nišća Yatmika Budi. Na jednom mjestu kaže, nišća Yatmika Budi ili Vyavasa Yatmika Budi. Vyavasa Yatmika Budi znači odlučna inteligencija. Odrješita inteligencija, odlučna. Vyavasa Yatmika. Vyavasa Yatmika. Nišća Yatmika. Onda dalje, Bhagavad Gita, 12. poglavlje, stihovi 13-14, Krišna navodi karakteristike Bhakte, koji mu je veoma drag, Bhakta Prija. S kim je, kako Krišna kaže, uvijek i u svim okolnostima zadovoljan. I jedna od odlika Bhakte, s kojim je Krišna uvijek i u svim okolnostima zadovoljan, je Dridha Nišćaja. Drida Nišćaja. I taj stih iz Bhagavad Gita ili ti stihovi se pojavljuju i u Četena Čaritamriti. Prijevod strofe, budući da su to sad više nekakvih odlika, nekakvih kvaliteta Bhakte, Bhakta Prije, ja? Bhakte s kojim je Krišna uvijek i u svim okolnostima zadovoljan. Znači prijevod ovoga tu, Drida Nišćaja, te odlike, i u Četena Čaritamriti i u Bhagavad Gita je isti. A to je onaj koji je uključen u predano služenje s odlučnošću. A u riječ po riječ u Četena Čaritamriti Prabhupad prevodi kao čvrsto povjerenje i odlučnost, a u Bhagavad Giti samo sa odlučnošću. Znači, ponovno vidimo sinonimi, jel? Tako ih Prabhupad uzima. A smisao na te stihove Prabhupad kaže ovako. On, ili taj Bhakta Prija,
je potpuno savršeni mistik jer je utemeljen u uputama primjenima duhovnog učitelja, a budući da su mu osjetila ovladana, on je odlučan. Ne mogu ga pokolebati lažni argumenti, jer ga nitko ne može odvući od čvrste odlučnosti i predanog služenja. On je potpuno svjestan da je Krišna vječni gospodar, tako da ga nitko ne može uznemiriti. Ja. Ako se sjećate onoga kad smo čitali zapravo smisao na temu povjerenja, u biti odgovara upravo ovome tu, ovim opisima odlučnosti u ovome slučaju. Onda predavanje Šrimad Bhagavatam u Novom Vrindavanu, nišćajat znači s čvrstom odlučnošću. Nišćajat znači s čvrstom odlučnošću. Odlučnošću. Da, počeo sam mantrati, možda radim uvrede, ali ako nastavim, Krišna će me sa zadovoljstvom smjestiti na transcendentnu razinu kada ću relish, kada ću ono uživati, kada ću guštati. Možda bi tako mogli u knjigama prevesti ovu riječ koja se teško inače prevodi, relish. Ja. Ne možeš reći uživat, ali to je baš ono što bismo rekli, ono, guštam u mantranju, guštam u čitanju Bhagavatama. Ja. Znači, Krišna će me sa zadovoljstvom smjestiti na transcendentnu razinu kada ću guštati u onome što je ovo pjevanje Hare Krishna. I još jedno mjesto, to smo već spomenuli, kada smo počeli treću strofu Netar uputa, onda smo dali onaj alternativni prijevod. Prabhupad citira treću strofu iz Netar uputa u smislu na Bhagavad Gitu 6.24, gdje Krišna Arjuni objašnjava kvalitete jogija, da ne ulazimo sad previše u detalje. Taj stih ide ovako, prijevod. Osoba treba odlučno i s vjerom, u riječ po riječ kaže nišćajena, s čvrstom odlučnošću, uključiti se u praksu joge i ne odstupati od puta. Treba napustiti bez iznimke sve materijalne želje rođene iz mentalne špekulacije i tako umom kontrolirati sva osjetila sa svih strana. Smisao: praktikant joge treba biti odlučan i strpljivo izvoditi svoju praksu bez odstupanja, treba biti uvjeren u uspjeh na kraju i s velikom upornošću slijediti ovaj put, a ne obeshrabriti se ako dođe do kašnjenja u ostvarenju uspjeha. Uspjeh je osiguran onome tko rigidno, strogo, čvrsto slijedi proces. Success is sure for the rigid practitioner. Što se tiče bhakti joge, Rupa Goswami kaže utsaha nishchaya dhairyat tat tat karma pravartanat sangat yagat satovite shadbir bhakti prasidyati. Proces bhakti joge može se uspješno izvršavati kada je srce puno entuzijazma, ustrajnosti i odlučnosti, slijedeći propisane dužnosti u društvu bhakta i potpuno se baveći aktivnostima vrline. Sad jedno predavanje na ovaj stih. Ovo je bilo iz Bhagavad Gita, a sad jedno predavanje na taj stih u Los Angelesu. To je onaj format predavanja. Bhakte čitaju pravopadne komentare i prijevode i onda pravopad se zaustavi i komentira nešto. I sad došli su do pitanja, valjda i odgovore ili diskusije. To je bilo 1969. godine, znači ono sam početak pokreta. I ako čitate transkripciju te lekcije, tog predavanja, možete vidjeti zapravo da je to predavanje bilo dosta interaktivno, na način da bi mu bhakte upadali, onako, mislim upadali, da bi upadali s pitanjima, jel, da bi Prabhupada odgovarao. Recimo, taj format nisam pronašao u kasnijim godinama, jel, pokreta, znači ono tamo sredina, kraj, kada je Prabhupada postalo to jedno onako dražasno, opušteno raspoloženje kad su kao da su bili na nekoj istoj razini, tako izgleda ono, to je sad razgovor, rasprava, jel? I Višnuđan pita kako zadržati odlučnost kad se bavimo mnogim stvarima koje nas mogu frustrirati, ali Prabhupada ga prekida i citira u biti ovaj stih iz treću strofu iz Nektar uputa, utsaha nishchaya dhairyat. I njegov odgovor zapravo sadrži dvije značajne stvari koje bi ja sad istaknuo. Kaže ovako Prabhupada, utsaha, entuzijazam je pravi početak odlučnosti. Entuzijazam je početak odlučnosti. Što isto u vezi s onime, Vyava Syatmika Budhir, odlučna inteligencija ili inteligencija odlučnih, a rekli smo entuzijazam je napor s inteligencijom u svjesnosti Krišne, kako su stvari povezane.
No dobro, za sad samo ucaha, entuzijazam je pravi početak odlučnosti. Jel? Entuzijazam je početak odlučnosti, tako je Prabhupada rekao. Kaže, ako niste entuzijastični, kako se vaša odlučnost može nastaviti? Kaže još Prabhupada, 6 povoljnosti iz nektara uputa su zapravo različite funkcije odlučnosti. Prabhupada kaže, odlučnost znači jedna riječ za sve to. To su različita svojstva odlučnosti. Odlučnost, vaš entuzijazam, strpljenje, rad u regulativnim načelima, to su različite funkcije odlučnosti. Odlučnost znači jedna riječ za sve ove stvari. Entuzijazam, strpljenje, naporan rad s povjerenjem, to su različite značajke odlučnosti. Eto, zanimljivo. Povezano je zapravo s onime, imali smo nedavno tu diskusiju, kako u biti sve ovisi o želji. Sve ovisi o želji živoga bića, mislim, sve ovisi. Ta želja živo biće dovodi u ovaj materijalni svijet, ta želja ga može vratiti u duhovni svijet. S obzirom na želju, Krišna, rekli smo, daje određene alate, daje um, inteligenciju, ego, upravlja njima, daje prilike, daje sveto ime, društvo bhakta, daje sposobnosti, znanje, inteligenciju, sjećanje, zaborav, što već. Znači, sve ovisi o toj želji. I odlučnost zapravo znači odluka. Odlučnost, odluka. Odluka znači zapravo snažna, čvrsta, nepokolebljiva želja. Odluka. Tako, dobro, tu ću stati. Ima li možda ispravaka, komentara, pitanja? Ma da, ovo nisu, ne znam, inspirativna predavanja, ne znam šta, ovo je više ono informativno, ja barem tako vidim da dosta se tu informacija čuje, pa možete, eto kažem, negdje zadržati u svojoj memoriji kad budete nešto proučavali, bavili se ovime, onda možete, možda bit će vam lakše znati gdje to pronaći. Evo, imamo Veda Base, imamo knjige Šrila Prabhupada u digitalnom izdanju, toliko mnogo u biti prilika da studiramo, da proučavamo knjige Šrila Prabhupada. Dobro, Šrila Prabhupada, Šamrita, Ki Jai, Šrila Prabhupada, Ki Jai.